Psi koji su spremni dati život za vas su u potpunosti odani, vjerni i predani zaštiti vas i vaše obitelji. Koji su to psi? Prije nego krenemo s listom, pozvam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. Slijedi top 10 pasmina pasa koji bi dali život za vas. Na 10. mjestu nalazi se dugodlaki škotski ovčar. Dugodlaki škotski ovčar je izuzetno lijepi pas s dugom dlakom. Oni su također odani kućni ljubimci koji su se u prošlosti koristili kao psi čuvari stada u Škotskoj. Škotski ovčari su izuzetno odani i dobri obiteljski psi koji vole učiti, dobro se odnose prema svim članovima obitelji i daće sve od sebe da zaštite svoju obitelj. Na 9. mjestu nalazi se Pirinejski planinski pas. Pirinejski planinski pas je veliki i snažni pas čuvar stoke koji je nježan i dobar prema malim životinjicama kojima povjerite, ali i agresivan prema neprijateljima. Njihov cilj u životu je zaštita ljudi i stoke, te su izuzetno predani tom cilju. Na 8. mjestu liste nalazi se Cane Corso pas. Cane Corso je veliki, snažni i atletski pas čuvar. U vrijeme Rimskog carstva korišteni su kao osobni psi čuvari jer su izvrsni u tom poslu. Danas su također poznati i popularni talijanski psi čuvari kuće i obitelji. Na 7. mjestu nalazi se Belgijski Malinois. Belgijski Malinois je izuzetno poznat, jedan od najčešće korištenih policijskih pasa, a između ostalog imaju i zadaću čuvanja. Zašto? Belgijski ovčari su psi koji posjeduju izuzetnu koncentraciju, izdržljivost, brzu reakciju te potpunu predanost poslu. Zvuči dobro, zar ne? Na 6. mjestu nalazi se američki Staffordski terijer. Američki Staffordski terijeri su izuzetno hrabri i odani psi koji su se zbog ove činjenice koristili u borbama pasa. Oni vole sve članove svoje obitelji i daće sve od sebe da ju zaštite. Na 5. mjestu nalazi se njemački bokser. Njemački bokser pas je jako privrženi i zaštitnički kućni ljubimac. Oni nisu nimalo agresivni po prirodi, ali ako percipiraju opasnost za one koje štite, reagiraju instinktivno. Dakle, oni su neustrašivo predani zaštiti svojih vlasnika. Na 4. mjestu nalazi se Rottweiler. Rottweiler je odan, pametan i prije svega snažan pas s odličnim karakteristikama zaštitničke nastrojenosti. Ovi psi obožavaju biti uz vlasnika i štite ga svojim životom. Dakle, ako posjedujete Rottweilera, posjedujete izuzetno snažnog i vjernog prijatelja za cijeli život. Sada slijede top 3 pasmine pasa koje su spremne dati život za svoje vlasnike. Spremni! Na 3. mjestu liste pasmine pasa koje su spremne dati život za vas nalazi se Akita. Akita je pasmina koja u svjetskoj kulturi slavi za simbol vjernosti. Također, ako ste ljubitelj pasa, zasigurno ste čuli za nevjerojatno vjernog psa Hachiko o kojem je snimljen istoimeni film gdje Akita čeka svaki dan svog vlasnika 9 godina nakon njegove smrti. Nevjerojatno odani i vjerni pas, slažete li se da zaslužuje 3. mjesto liste? S druge strane, Akite su izuzetno zaštitnički nastrojeni psi koji za obranu najmilijih napadaju bez upozorenja i bez razmišljanja daju svoj život. Na 2. mjestu liste pasmine pasa koje bi dao život za vas nalazi se Doberman. Doberman je pasmina koja je i uzgajana striktno za osobnu zaštitu i upravo zato posjeduju sve karakteristike vjernog i predanog zaštitničkog psa. Upravo zato koriste se kao osobni psi čuvari, policijski psi i ratni psi. U svim zadaćama Dobermani pokazuju ekstremnu predanost i odanost. I na 1. mjestu liste pasmine pasa koji bi dao život za vas nalazi se njemački ovčar. Ako ste gledali moje prijašnje video zapise poput najodaniji psi, najbolji osobni psi čuvari, najposlušniji psi, znate da su njemački ovčari sasvim zasluženo na prvim mjestima tih ljestvica. Zašto? Radi se o psima koji slijede vlasnike, vjerno i predano su uvijek na oprezu te djeluju ako bilo tko ugrožava njegovog vlasnika. Dakle, potpuno su odani i u svakom trenutku spremni su riskirati i izgubiti svoj život za vlasnikov. Ako znaš da još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačujemo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!